Pozdrav svima! Često se kada se govori o ovoj temi na društvenim mrežama, medijima, ali nažalost i stručnjacima, argumentira na sljedeći način. Svaki lijek ima nuspojave, pa i cjepivo. Što se ne bunite kada uzimate antibiotike ili tablete za glavobolju? Boli te glava, svi uzmu aspirin, ne znam šta, Voltaren i tako dalje. Onda mu prokavari čir na želucu. Sad, niko se ne diže na to, nego sad mene zanima zbog čega je samo cjepivo na jedanput postao problematično. Naravno da i antibiotik i tablete za glavu imaju nuspojave, ali ih ne uzimamo preventivno. Uzimamo ih tek kada smo bolesni. Kod cjepiva se u dijete unosi tvar koja neosporno ima nuspojave. Ne zato što je dijete bolesno pa se liječi, nego je potpuno zdravo i mi riskiramo njegovo zdravlje pod pretpostavkom da će mu to pomoći, da ga zaštiti od bolesti koju nema. I to pod zakonskom obavezom. Cijepivo naravno da može imati nuspojave, međutim bilo koje lijek je i također ima nuspojave. Andol može imati nuspojave, neki ljudi mogu od andola također nastradati. Antibiotik kada ga unosimo u tijelo je također isto tako radi ataku na organizam i isto tako se može gledati kao i bilo koji drugi unos aktivne tvari u sam organizam. Znači to nije argument nikakav. Možda tebi, Borise? Da odgovorim Borisu, mislim da ti ovaj argument uopće ne stoji. Da, antibiotici imaju nuspojave, zato ih ne uzimaš ako nije nužno i ne uzimaš ih preventivno. Tako je, Marija. Gdje postoji rizik, ne može biti zakonske obaveze. To je prije svega etičko, pravno i filozofsko, pa tek onda medicinsko pitanje. Pravo na vlastiti fizički integritet zajamčen je međunarodnim konvencijama i direktno se kosi sa represivnim zakonskim odredbama prema kojima je neizvršavanje obaveze invazivnog postupka cijepljenja kojem se djetetu može nanijeti šteta zakonski kažnjivo. Zapravo, međunarodni ugovori koji su prihvaćeni, potvrđeni i objavljeni u skladu sa Ustavom, te oni koji su stupili na snagu po pravnoj su snazi iznad zakona. Osim toga, Zakon o zaštiti prava pacijenata koji jasno kaže da pacijent ima pravo na suodlučivanje koje obuhvaća pravo na obaviještenost i pravo na prihvaćanje ili odbijanje dijagnostičkog ili terapijskog postupka jest poseban zakon i nadjačava Zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti koji je opći zakon. S tim da u logičkom smislu u slučaju cijepljenja bolesna osoba koja se liječi niti ne postoji, već zdrava osoba čije se zdravlje želi sačuvati i zaštititi, a to je zdravo dijete. Nije bolesno niti širi zarazne bolesti kojih nema na cijepljenu djecu koja bi, ako cjepivo radi, trebala biti zaštićena. No ja ne želim da mi dijete na neki način nastrada zato... Dobro, ali ako je pokazano... Zato što, sad ja ću reći tako, kvazi teorije urote, kojih naravno može biti na tisuće, na kraju krajeva ne znaš šta ti je u mesu koje kupiš u mesnici pa ga kupuješ, imaš povjerenje u to da ga je neko kupio, razgovarali smo o salmoneli i o tome, razumiješ, rizik koji uzimaš konzumirajući bilo što je zapravo svakodnevno. Rizik koji preuzimaš konzumirajući meso koje je možebitno zaraženo salmonelom nije zakonski obavezno. Otkud takva logika osobama koje se navodno zalažu za kritičko mišljenje neopterećeno dogmama? Iskreno se nadamo da je Boris samo površan.